Jeste li znali da svako treće dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine trpi neki oblik nasilja? Jeste li znali da se sve češće događaju zlostavljanja i zanemarivanja djece u obitelji? Zastanimo, poslušajmo, zaštitimo ih, ohrabrimo ih i omogućimo im djetinjstvo s osmijehom. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava, u suradnji sa stomatološkom poliklinikom Jurišić, svakoga jutra u 8:20 emitiramo informativno-edukativne rubrike. Naučimo kako se nositi sa vršnjačkim nasiljem, kako utjecati na roditeljstvo bez odgoja, što s nasiljem preko društvenih mreža, interneta, kolika je štetnost ekrana na djecu. Na ova i mnoga druga pitanja odgovor će dati psihologinja Ankica Baković. Budite s nama u projektu Blistavi dječji osmijeh. Nastavljamo dakle s našim projektom Blistavi dječji osmijeh, kojemu je prijatelj Poliklinika Jurišić iz Mostara. Psihologinja Ankica Baković jutros govori o temi verbalno nasilje. Poslušajmo. Verbalno nasilje je najčešće jedan odlika koje prati fizičko nasilje. Verbalno nasilje podrazumijeva širenje glasina, stalno zadirkivanje, ismijavanje i slične stvari. Ono što vidimo kroz praksu, a to je da verbalnom nasilju su sve više sklonije djevojčice u odnosu na dječake. Verbalno nasilje podrazumijeva često kod djevojčica, ali također i kod dječaka, davanje nekakvih nadimaka, na primjer, pogledaj se kako si debela, ti si ružna, pogledaj te štakljaste svoje nogice i slične stvari. Ja u svojoj praksi sam se često susretala upravo sa verbalnim nasilništvom. Ono što je važno da mi stručnjaci i roditelji obratimo pažnju, to je da je verbalno nasilje daleko češće nego fizičko nasilje. Jer nekako kao da smo postali pretolerantni na verbalno nasilje i smatramo se, pa sad, ajde, nije te udario ako ti je rekao neku ružnu riječ, nije ti to nikakav problem. Ono što trebamo naznačiti djeci, a to je da nema nulta stopa tolerancije na nasilje. Dakle, dijete ne možemo podupirati o tome da postane tolerantno, da mu se govori nekakve ružne riječi, da je to ništa, da to zanemarimo, nego trebamo djetetu osvještavati da nije u redu da mu drugi daju nekakve nadimke, da ga ismijavaju i slične stvari. Ono što postoji u ovom području je jedna smicalica, jedan jako sklizak teren, to je da često roditelji, vidim iz svoje prakse, kad je riječ o verbalnom nasilju, idu poticati dijete da verbalno nasilje rješavaju na jedan metod kojem oni vjeruju, a to je verbalnim nasiljem. Dakle, kada ona tebi kaže ružno riječi da si ti debela, a ti njoj reci, a pogledaj sebe kako si štakljasta. E, što smo sada dobili? Sad smo dobili, dakle, da se na verbalno nasilje uzroča verbalnim nasiljem. I što nam je u konačnici rezultat? Rezultat nam je začarani krug. Onda imamo dvije osobe koje su nasilnici i dvije osobe koje su žrtve nasilja. A djetetu smo poslali poruku, it's okay, u redu je biti nasilan. To je skroz nešto socijalno prihvatljivo, a evo vidiš da ti mama i tata podržavaju u tome. Izlaz u ovoj situaciji je sljedeći. Ne učiti dijete kako zalijepiti usta drugog djeteta, kako mu staviti onaj sivi flaster što ga često u filmovima krim viđamo i slično na usta, vezati ga za stolicu i staviti u podrum i onda si miran. Vidiš sad, više nisi debela, zato što više ti nijedna usta ne govori da si debela. Nije problem jesam li ja debel ili sam štakljast, nego je problem kako to da ja sliku o sebi pravim na osnovu priče koju slušam od drugih. I onda, samo kad mi drugi govore lijepe riječi, onda sam ja okej sa sobom. Ako čujem da mi neko govori neku ružnu riječ,
kao što podrazumijevam pod verbalnim nasilništvom, onda ja brzo trčem za tom osobom i onda na sve moguće strategije gledam kako da zaustavim tu osobu da govori te ružne riječi o meni. Kod djece je važno, dakle, u terapijama i u radu s roditeljima uvijek ih potičemo da se vraćaju sebi. Dakle, ne da se bavimo s tim ko ti je rekao koju ružnu riječ, jesi li napravila zapisnik ili imaš li mi neki popis tih ružnih riječi ili slične stvari, nego kako je tebi sa tobom? Koji je tebi problem kad čuješ da ti drugi govore da si debela? Koji je tebi tada s tim problem? Nije ti dobro s tobom? Što ti nije dobro s tobom kad ti neko kaže da si ružan? Što ti s tobom nije dobro? Jasno mi je što ti nije dobro s tom drugom osobom. Osjećaš da te ta osoba ne prihvaća takav kakav jesi. Osjećaš da toj osobi nije stalo do tvojih osjećaja. To mi je jasno što te muči s drugom osobom. Ali je ovdje za zamislice kad čuješ neku ružnu riječ izgovoreno iz drugih usta, kako to da nešto tebi tada nije dobro s tobom? I iza ovoga se u biti često krije narušena slika koju dijete ima o sebi. Naime, ovakva djeca koja trpe verbalno nasilje su djeca koja su sliku o sebi grade na osnovu priče koje dobivaju od drugih. A drugi, jer su djeca naša preinteligentna, su uhvatila taj obrazac i pod navodnicima vidjeli su radi, funkcionira ta strategija, znači nekom kažeš ružnu riječ, ovaj ti se nasmije i ne komunicira više s tobom po tom pitanju. A drugoj osobi kažeš ružnu riječ, onda idu suze, tuga, beskrajna i bol, i onda je naravno ova osoba koja govori te ružne riječi, ona vidi da to pali i kad pali, kao kad pritisne dijete nešto pa mu zasvira u igračkicama, onda pritišću što više, dakle sve više i više ponavljaju ružne riječi kako bi dobili efekt. A efekt je da ta osoba je beskrajno nesretna s tim njihovim riječima i onda se oni tako malo igraju. Dakle, rad je posvijestiti djetetu da osvijesti koju ono sliku ima o sebi, da sliku o sebi pravi na osnovu osobnog doživljaja sebe, a ne na osnovu doživljaja kako okolina ga vidi. Jer vjerujte, tih verbalnih nasilnika u životu vam ne može nestati. Reće vam šef da loše radite svoj posao, pa ćete opet padati u depresije i tugovanja. Reći će vam muž da više niste najljepša. A eto ga. I to se može dogoditi. I u ranoj dobi, ukoliko niste razbistrili sebi, na osnovu čije priče vi pravite sliku o sebi, život možete provesti u beskrajnoj tuzi, začipajući usta svih tih koji vam govore nešto što vi ne želite čuti o sebi, a tih drugi ne može prestati. Mislim da su ovdje jako veliki model ponašanja roditelji. Da li ste vi roditelj koji sliku o sebi gradi na osnovu osobnog doživljaja sebe, ili ste taj roditelj koji prepričava što mu je sve netko drugi rekao i kako pati zbog toga, a dijete vas sluša? Iz toga što čuje, dijete uči. Jeste li znali da svako treće dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine trpi neki oblik nasilja? Jeste li znali da se sve češće događaju zlostavljanja i zanemarivanja djece u obitelji? Zastanimo, poslušajmo, zaštitimo ih, ohrabrimo ih i omogućimo im djetinjstvo s osmijehom. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava, u suradnji sa stomatološkom poliklinikom Jurišić, svakoga jutra u 8:20 emitiramo informativno-edukativne rubrike. Naučimo kako se nositi sa vršnjačkim nasiljem, kako utjecati na roditeljstvo bez odgoja, što s nasiljem preko društvenih mreža, interneta, kolika je štetnost ekrana na djecu. Na ova i mnoga druga pitanja odgovor će dati psihologinja Ankica Baković. Budite s nama u projektu Blistavi dječji osmijeh.